Evo me na mjestu gdje nikad prije nisam bio, a bukvalno je 5 minuta tu od moje kući. Znate svi gdje je Bisaračko jezero, popularno Ontario. I samo iz zraka kad se pogleda, vidi se da tu pored njega ima još dosta malih jezera. Ja sam mislio da je to zbilja ne zavređuje neku pažnju, međutim, kad sam došao sad ovdje, ovo je prelijepo. Naravno, da nije nas, ljudi. Evo, pokazat ću vam na što liči. Recimo, ovo jedno skriveno u šumarku, ali prekrasno malo jezero. Bistra voda, a evo sad ćete da vidite kako izgleda zaslugom ljudskom. Evo vidite, to je to jezero. Malo ćemo da pogledamo ovako uzduž. Evo vidite, ribe ima sigurno. Sad šta ta činjenica prouzrokuje, vidjet ćete iz nekoliko sljedećih sekvenci. Ovdje očito dolaze ribari. Ili bar pretendiraju da ih se tako naziva. Za mene su ribari kao i lovci trebali bi biti prije svega ljubitelji divljine, prirode, pa tek onda na nešto ulove, jel? Međutim, to je kod nas, naravno, sasvim suprotno od toga. Evo, pogledajte. Evo vidite na što to liči. Evo, ovo je prilaz, recimo, ovom mjestu. Ja sam došao iz ovog pravca. Evo, pogledajte na što to liči. Evo, još malo nečega na što bismo trebali u stvari biti ponosni. Vidite kakva je to ljepota. To je isto to malo, jel, jezero. Nisam ponio onaj uređaj koji sprječava ovo podrtavanje. Ali evo, evo vidite na što to liči. Evo malo ovdje, ovdje malo manje do duše, ali evo vidite, to su plastika. Pogledajte. Evo vidite, to je to. A pogledajte kako, na što to, kako, koliko je to lijepo. Evo vidite. Kao što možete vidjeti, ja sad krećem po nekoj vrsti grebena. Rasjeda. Između dvije u doline, u jedno je ovo jezero koje se nastavlja, odnosno ono malo prije se nastavlja na ovo. Ima i s ove druge strane, to ćemo malo kasnije, a inače ovo ovdje mjesto je vlasništvo još uvijek rudnika. Vidite, tu su nekakvi zasadi, to je kao plantaža. Šta su ovo? Ovo su šljive ili šta već. Evo ovdje dole također postoji, nazire se u stvari jezero. Evo ovdje dole vidjet ću da li može kasnije da mu se pristupi još s gornje strane. Evo vidite, to je to jezero što se nalazi s druge strane ove razdjelnice, ili kako ja malo prije rekao rasjed, da to nije rasjed, to je prije razdjelnica. Evo vidite, tamo ima enoga jedan koji sjedi u smeću i peca ribu. Evo, on je pravo oličenje našeg ribara ili ti ribiča. Eno gore još jedan, ne mogu da priđem, tamo je, ovdje je prilično ovako trnje. Nema prilaznog puta. Gledajući sve ovo, bolje bi bilo da ga nema nikako, ni s jedne strane, s obzirom na to kakvi smo. Evo odavde malo ljepši pogled na ovo malo prije. Pogledajte. Vidite kakva je to ljepota. Evo vidite i okolinu.
Evo vidite. Sad ću da se popnem ovdje na ovaj greben. Da vidim šta je iza tamo. Evo me na tom grebenu, pod navodnicima. Ako me znanje geografije ne vara, ja sam sad već na Tuzlanskoj opštini. I ovo što vidite ispred, to je termoelektrana Bukinje. Ovo ispred ove kuće, to su Plane, selo. Ništa, to bi bilo to. Ovdje je također, evo kao što možete da vidite, jedno izuzetno lijepo mjesto. Evo ga. Ja ću sad da se vratim nazad, pa ću lijevom stranom da se vratim na mjesto odakle sam krenuo. Vidite vi ovo. Ovo je ono jezerce. Prvo, s početka ovog videa. Evo, naravno, i ovdje ćete vidjeti ono o čemu sam govorio. Evo, vidite li vi kako je to prekrasno jezero. I neko je tamo napravio i hladnjak da može da sjedne, da zaroštilja, naravno. Nemam ništa protiv i sam volim. Ali, brate, ovakvo smeće, pogledajte vi, to je strašno. Pogledajte vi ovu ljepotu. Evo, ja sam zaista, i pored ovog smeća, dakle, ja sam oduševljen. Šta se nalazi toliko blizu? A eto, naš mentalitet će učiniti sve da upropasti ono što nam je dato. Ja ću sad preći tamo do onog hladnjaka i malo uživati koliko mognem u ovoj ljepoti, popiti kafu i tako to. Kako rekao, evo me, dolazim do ovog hladnjaka, mjesta za sjedenje, roštiljanje. Vidite vi kako bi to bilo fantastično da nije. Evo ovoga. Evo. I kako čovjek može ovdje odmarati i sjediti i pecati ribu, a u ovakvom smeću. Eto. Ja ću malo sjesti sad, probati da koliko toliko zanemarim ovo za svojih leđa, da uživam malo u ovom pogledu. A vas eto pozdravljam. Sve najbolje.